Što su obidovali neandertalci uspjeli u Indiji i jesu li Varaždinci naranču prije vidjeli na slikama starih nizozemskih majstora ili na Varaždinskom placu? Odgovore na ova, kao i na mnoga druga pitanja koja se odnose na prehrambene navike Varaždinaca, potražili smo na izložbi postavljenoj u Varaždinskoj palači Hercer. Željeli smo ispričati priču i istražiti kako je hrana se proizvodila u Varaždinu, nakon toga kako je sa polja došla do stola, put je bio naravno kroz tržnicu. Ispričali smo priču o povijesnim manufakturama koje su kasnije prerasle u industriju, o povijesnim tržnicama i naravno nakon toga, nakon špajzi, nakon smočnica, hrana je dolazila u kuhinje. Ovdje smo prikazali dvije kuhinje, jednu bijelu, jednu crnu. Trebate doći na izložbu da vidite koja je razlika, a naravno iz kuhinje hrana je odlazila na stolove. Najveći dio izloženih predmeta je iz muzejskog fundusa, dok ih je nekolicina posuđena. Predstavljeni su i neki artefakti iz muzejskih čuvaonica koje publika do sad nije imala priliku vidjeti. Imamo jedan napravu za okretanje ražnja s kraja 17. stoljeća, koja ja mislim da je i sigurno u hrvatskim, a možda i u europskim razmjerima raritetna. Nekada čak do prve polovice 20. stoljeća nalazila se na otvorenom ognjištu u mnogim domovima, a danas je zaista potpuno zaboravljen artefakt koji možemo lako zamijeniti za nekakav satni mehanizam. Upravo kroz priču o hrani i odnosu prema njoj možemo razumjeti svjetonazor ljudi u nekom povijesnom razdoblju ili na geografskom području. Namirnice poput mesa, žitarica i samoniklog bilja prisutne su u našoj prehrani još od prahistorije, dok smo na neke druge zaboravili. Znači, danas se više na našem meniju sigurno ne nalaze kornjače. Mislim da se jako rijetko doma u pećnici zavrti nekakav jež i slično. Ali, znači, puran od 17. stoljeća, zagorski puran od 17. stoljeća, još danas je kruna nekakvog blagdanskog stola. Guska za mrtinje, kao nekad, tako i danas. Neke stvari smo malo zaboravali. Recimo, u Dravi još uvijek ima jako puno riječnih rakova koji su se nekad, pogotovo u postu, nalazili na meniju, a danas ja ne vjerujem da je bilo ko od Varaždinaca kušao riječne rakove. Osim povijesnog pregleda, izložba nudi i pogled u budućnost u kojoj će se hrana pripremati u laboratoriju. Nova izložba više je od vizualnog doživljaja. Ova izložba osim vizualnog nudi i ostalim osjetilima da uživaju, odnosno da istražuju, tako da na jednom kutku je moguće mirisati različite, dakle, arome i pokušati pogoditi što one predstavljaju, a moguće je i opipati različitu vrstu hrane, odnosno evo krzno od zeca i da sad ne otkrivam ostale tajne, a tu su i zvukovi tipični za kuhinju, za industriju, za laboratorij, pa evo i za ovaj stol iza nas u kojem se blagovalo uz naravno živu glazbu u negdje u pozadini. Izložbu na kojoj je više od 500 izložaka otvorio je u sklopu proslave Dana grada Varaždina gradonačelnik Neven Bosilj. Jako se veselim što će Varaždinci moći vidjeti da smo ispraznili podrum palače Hercer, dakle tamo gdje su bili depoji, dobili smo jedan krasan novi prostor koji je zapravo i srce izložbe i jako će biti zanimljivo Varaždincima vidjeti da palača Hercer ima jako funkcionalan podrum. Ova izložba će biti otvorena godinu dana i zaista ne postoji ni jedan opravdani razlog za ni jednog Varaždinca da ju ne dođe posjetiti. U pripremi je i drugi dio izložbe s temom o ulozi hrane s konzervatorsko-restauratorskog aspekta, koji će se otvoriti u Starom gradu. Tiskat će se prateći katalog i najstarija kuharica iz 1802. godine pisana goticom, koja se čuva u Gradskom muzeju. Za vrijeme izložbe održavat će se i dodatni programi, predavanja i prezentacije u sklopu Srijede u muzeju, te edukacijski sadržaj za učenike.